škole i komunikacija, dobio sam jedno pismo i vrlo rado bih vam ga pročitao. Draga dopisna školu, veoma sam vam zahvalna što ste se trudili da mi na ovakav način pomognete u proučavanju Biblije. Dosta sam toga naučila. Diljem istraživanja stekla sam sasvim drugačiji pogled na svijet, a moja vjera je sve jača i jača. Išla sam i na predavanja Džima Zaharija, velikog misionara iz Rumunije, Zdravlje, porodica, Biblija. Trenutno pohađam seminar proroka Danila, a najljepše se osjećam u društvu tih ljudi, pošto u mojoj familiji nema pobožnih. Toliko mi je žao kad ne mogu ljudima objasniti koliko im je neophodna sveta Božja riječ koju ja proučavam. Ljudi su danas u tolikoj zbrci da nisu svjesni kojim putem idu, a ja sam odlučila ići pravim putem i nadam se da ću nekima uskoro uspjeti objasniti koje je to pravi uski put. Vrlo rado se prijavljujem i za drugi stupanski tečaj Vjeruju ranog kršćanstva. Želim vam mnogo uspjeha u daljnjem radu. Primite puno pozdrava od vaše učenice Vesne. I sad mi je žao što je nisam osobno upoznao. Ali sam osjetio da je ona u pravo vrijeme na pravi način odlučila slijediti Isusa Krista. 22 mojih kolega, pastora iz Sjeverne oblasti i naš oblasni odbor i mi iz užeg odbora, dakle oblasti ili konferencije, odlučili smo se za jedan natpis koji će prvi puta obješen biti u glavnoj ulici Novog Sada. Preko ceste se moglo vidjeti svaki dan veliki natpis koji je govorio Biblija, dakle porodica i zdravlje. 6 malih šatora bilo je postavljeno u velikoj dvorani koja prima preko 3000 ljudi, u kojima su naši liječnici bili dežurni svaki dan u određeno vrijeme prije evangelizacije i u kojoj su oni mogli ljudi koji dolaze mjeriti tlak, pregledati srce, razgovarati sa liječnicima o njihovim bolestima i tu su dobili prvu njegu, prvu pomoć. I među tim ljudima bila je i ova djevojka Vesna. Ja bih sad rekao još jednu rečenicu. Zahvaljujući mojim dobrim kolegama, pastorima Sjeverne oblasti, u 4 prelijepe godine koje smo proveli u Sjevernoj oblasti, mi smo uspjeli tako nešto divno organizirati da su sve adrese koje su godinama sakupljane u oblasti o ljudima koji su nekada tokom vremena dolazili na naše evangelizacije, svi su ti ljudi od nas, pastora, bili posjećeni. Mi smo ih posjećivali mjesecima i pozivali, davali im pozivnice da dođu na tu veliku, posljednju veliku evangelizaciju u Sjevernoj oblasti. I onda smo zaključili jedno. Samo jedno. Da nije Gospod bio s nama, ne bismo uradili tako dobar program i proslavili Boga na najbolji mogući način. I zato ovom prilikom zahvaljujem Bogu prvo, pa onda sestri Ljiljani Čirić,
koja je bila u to vrijeme u Kikindi zajedno sa svojim Draganom, mužem, koji će posle postati, kad smo mi već otišli iz Severne oblasti, predsjednik oblasti. Dakle, prevela mi je ovu temu koju ću vam danas prenijeti. To je tema iz The Ministry, tako se zove propovjednik, dakle, koga su pastori cijelog svijeta adventistički dobijali redovito. Pošto nisam vladao, ni danas ne vladam dobro tim jezikom, sestra Ljiljana ga je tako dobro znala da sam uvijek kad dođem u Kikindu uživao kad mi ona kaže, brat Ivane, tema je super, evo i ovo sam ti uradila i tako, da jednostavno zahvaljujem i kolegama i njihovim dragim suprugama i vjernicima svih crkava Sjeverne oblasti za prelijepe 4 godine života i rada na tom području naše zemlje. A sad ćemo se pomoliti. Gospode, molimo te, blagoslovi nas. Kao i osobe koje sam spomenuo, blagoslovi nas dok proučavamo ovu važnu temu, da dođemo do spoznaje kako da se ponašamo u ovom našem vremenu na pravi način kao ti što si se ponašao u svom vremenu. Amen. A sad, kad pogledate svijet u kome mi živimo, onda dolazite do jednog važnog zaključka. Da je taj svijet u zbrci, u problemu, u krizi, u nevolji, u strahu, u bolesti, u epidemijama svih mogućih vrsta i novim, programiranim po direktivi. I mi dolazimo do zaključka da nevolje ispred nas su strašne. Isus je rekao kao što nikad prije nije bilo, to očekuje sve vas pred moj dolazak. Ali se ne bojte, jer ja nadvladam svijet. Zagađenja, pomori, razvratnost nas uništavaju. Bezakonje, anarhija i ratna nasilja caruju. Kako ćemo odgovoriti na tu krizu u kojoj se nalazimo? Pa ova djevojka je došla do spoznaje, otvarajući novi zavjet, stari zavjet, svetu Božju riječ. Doći će do spoznaje o istini svog vremena i o sebi i donijeće odluku da živi po Svetom pismu. Jer Isus je rekao koji me vjeruje kao što pismo uči, ne treba da se boji. Ako i umre, živjet će. Jer ja sam put, istina i život onima koji me slijede. Oni koji su razvili čvrstu vjeru u Božji plan za izbavljenje se sjećaju su svojih riječi koje je izgovorio: a kad se počne sve ovo zbivati što se zbiva sada po svijetu, gledajte i podignite glave svoje, jer se približuje, ko? Pa moj dolazak. Prije njegovog dolaska Isus mora završiti na sudu određeni posao, spasiti pokajane iskrene vjernike čija imena treba da ostanu u knjizi života, a izbrisati imena onih koji nisu pokajani. I kad završi taj dio posla, reći će iste riječi koje je rekao i kad je na križu visio: svrši se. Kad te riječi budu u nebeskim prostorima se čule, šta se tada dešava? 7 zala počinje na ovom svijetu. I Isus izlazi iz te dvorane i sa hiljadama svetih anđela polako se sprema sići dolje da riješi
sve ono što se na ovom svijetu bude u to vrijeme dešavalo. Za one koji su učinili zavjet sa Bogom, ovi događaji su kao zvuci koraka Boga koji dolazi. Za njih je to radost i veselje, a ne uzdisanje i drhtanje i strah. Ali za svijet koji je odbacio Boga, za one koji nisu naučili da mu dovoljno vjeruju, da bi slijedili njegova pravila života, ili za one koji su se odrekli njegovog imena u nekom trenutku svog kršćanskog života ili uopće života, to je drugačija priča. Biblija kaže da će ovi ljudi biti prevareni Sotoninom prijevarom. Apostol Pavle nas upozorava i kaže: zato će im Bog poslati silu prijevare da vjeruju rađe laži negoli istini Božjoj. Druga Solunjanima 2.11. I sad je prijevara vjerovanje koje se uporno održava u ovom svijetu. Koja je to prijevara? Postoje dvije grupe ljudi na zemlji. Oni koji stoje pod krvlju umrljanom zastavom Isusa Krista i oni koji stoje pod crnom zastavom pobune jahača na crnom konju. A ko je taj? Sam Sotona. Zlotvor ljudski. Ovo je citat iz manuskripta 16, pisala Ellen White 1900. godine. I sad idemo kraju našem ovom malom uvodu o ovoj našoj temi o svjetskom miru. Božji plan za njegovu djecu je savršen. Pravila se znaju. Principi ponašanja života i rada vjerne Božje djece opisani su u Božjoj riječi. Ovdje su oni koji drže zapovjedi Božje i vjeru Isusovu. Jer samo Isusova vjera spaša. Sve vjere svijeta su dobre. To ćemo zaključiti za koji trenutak od svjetovnih ljudi koji će to kazati. Ali upamtite, da bi prevara bila efikasna, dakle, ona mora izgledati vrlo slična istini. Gotovo kao istina. Logički ispravno. A Sotona je otac laži, glavni varalica. Prema tome, što je njegova laž? On se prvo okreće ka svijetu koji je u haosu. On stvara taj haos da bi u tom haosu mogao vladati. Kojim ljudima? Nepokajanim. Nezapečaćenim. I zato poslanica Efežanima, koju smo 3 mjeseca gutali, nas je dovela do spoznaje u kojoj smo mi grupaciji. Ili smo pod zastavom Isusa Krista, ili smo, nažalost, na onoj drugoj pogrešnoj strani. Mi moramo spasiti svijet, to je logika ovog svijeta u kome živimo. Zašto? Pa zato postoji samo jedno jedino rješenje. Mi to moramo uraditi i čitav svijet ujediniti po zajednički nazivnik. I to slaže se sa Biblijom. Jedna vjera, jedan vođa, ne kažu Bog, ne govore o krštenju, ali oni žele to biblijsko pravilo ubaciti u svoj novi program koji se zove New Age, novo doba. I to su uradili. Ima jedan detalj koji bih volio da vam zorno prikažem, a to je uradio veliki matematičar
hemičar, fizičar, naučnik. Andre Maria Amper se zvao, 1775. godine rođen u Lyonu, a umro je 1836. godine u Marselju. Živio je i radio u vrijeme velike buržoaske revolucije. Vi znate šta se dešavalo u to vrijeme sa Biblijama, sa vjernicima koji su vjerovali u Boga. Bog je prikazan kao onaj koji ne postoji i svi ti ljudi su bili na giljotini ili na neki drugi način odvedeni na stratište i ubijani su bili. U to vrijeme on, Andre Amper, zahvaljujući njemu imamo puno, puno naučnih dokaza. Amper je jedan od tih, dakle, bez njega danas ne bi postojala tehnika. I mi sad dolazimo do važne informacije da je u velikoj dvorani Francuske akademije nauka u jednom trenutku došao na red Andre Amper da nešto kaže. Svi su očekivali da počne govoriti o sebi, o svojim naučnim disciplinama kojima je postao vrhunski. A čujte što je ovaj čovjek, ponizni kršćanin, u to vrijeme kad su ljudi gubili život za spomen Isusovog imena, govorio. Neću govoriti ništa o sebi. Zahvaljujem Bogu koji me nakon mojih lutanja vratio sebi, jer sam mislio da sam ja nešto stvorio. A to je već sve bilo stvoreno od njega koji je stvorio ovaj naš svijet. Tada je rekao nešto vrlo lijepo. Hvala velikome Bogu što me nakon mojih lutanja još uvijek drži u svojim dragim probodenim rukama. Sada osjećam i čujem zvuke Božjeg dolaska kao milozvučne akorde s neba od dolazećeg spasitelja. I sad, šta biste vi očekivali? Očekivali biste da ljudi počnu urlati, vrištati, bjesniti i tako dalje. Govornikov, propovjednikov posao nije završen sve dok nije osvjedočio svoje slušatelje u nadprirodnost promjene koju samo Bog radi na srcu onoga koji u njega vjeruje svim srcem, svom dušom, svom mišlju, svojom. Ovo je Ellen White pisala 1872. godine. Da li je znao Andre Amper za ovo? Nije. A gdje je to bilo? U njemu, u duši njegovoj, jer je vjerovao u Boga. U najgorem trenutku, u najvećoj krizi. I onda se čuo gromoglasan aplauz koji nisu mogli prekinuti. Morao je Andre zamoliti publiku da stanu. Vidite kad Bog vodi čovjek, kako se sve drukčije odvija. Ovo sam naknadno našao i tako mi je drago da sam to mogao prenijeti. Kad oni koji prihvaćaju Božji plan izbavljenja pogledaju na strašne stvari koje se dešavaju u svijetu u njihovom vremenu. A pazite, gdje je ta godina 1877. kad je rođen i 80. kad je ovo govorio ili možda kasnije još? Gdje? To je daleko iza nas, prije nas. Hej, moramo nešto brzo uraditi, nemojte samo sjediti, budite živi, probudite se, svi imamo zajednički strah od kataklizme. Naš svijet ide ka katastrofi, nitko ga ne može spasiti osim nas
sami. To je vijest koja je prije 40 godina u tim svim prostorima čitavoga svijeta, na svih 5 kontinenta, prošla svijetom. Novodobisti su tu vijest pronijeli svijetom na različite moguće načine. Naš svijet je ipak samo jedan svijet. Svi smo mi putnici na jednom brodu, na zemlji. I ne smijemo dozvoliti da on bude potopljen. Neće biti druge Noeve arke. Znate li ko je ovo rekao? Pa čovjek koji dobro poznavao Bibliju. Gorbačov, predsjednik SSR-a u to vrijeme. I sad moramo shvatiti da je ovo sve, taj plan novog doba odavno bio pripremljen. Od kada? Još u raju je Sotona sa svojim anđelima sve to smislio. Da dokaže Bogu da je Bogu krivu i da svijet može sam bez njega se spasti. A Biblija kaže, 2. Petrova 3:3-4, ovo znajte najprije, šta? Da će u posljednje dane doći rugači koji će živjeti po svojim željama i govoriti gdje je obećanje dolaska njegova, jer otkako oci pomriješe, sve stoji tako od početka stvaranja. I sve ove godine, dakle, u prošlosti, to su pričali novodobisti. To je Sotonina velika prijevara, njegov falsifikat Božjeg plana za izbavljenje. I ako želimo biti spašeni od katastrofe koja prijeti našoj planeti, mi moramo sprovesti promjene. I sad tu dodajem, ovo mi niko nije prevodio, ovo se desilo u nekoliko godina prošlih. Od kad je došao ovaj novi papa Franjo, on je počeo da mijenja i molitvu Oče naš. A Bibliju poželio je da ona konačno bude nova. Jer ova je zastarjela naša. Treba je modernizirati. Unijeti u nju upravo te programe koji su evo ovih posljednjih 40 godina unosili u ovaj naš lijepi svijet. I kud je taj svijet dospio? Recite mi. U bolji prosperitet, u bolji standard života, u bolju sreću i sigurnu klimu da možemo živjeti bez problema, bez straha. Ne, već suprotno tome. Otac laži, sije strah i dalje među ljude. Ova poruka postaje tema hiljade glasova koje izlaze iz aždajnih usta, ateizam, spiritizam, New Age, usta zvijeri, papstva, katoličke crkve, iz usta lažnog proroka, ekumenski protestantizam. I dok posmatramo šta ove svjetovne vođe govore, važno je da primijetimo kako se njihovi argumenti čine razumnima. Pogledajte kako su često ove poruke obučene u prelijepu odjeću, prekrasne zvučne riječi, rečenice koje daju njihovim idejama veoma atraktivnu dimenziju i moć. Papa Ivan Pavao II. Krunisava glava papstva. Postao je vodeći glas svijeta u ovom programu. On na jednom sastanku je rekao sljedeće. Uspostavljanje jednog pokreta baziranog na pravdi i miru je danas neophodno potrebno kao moralna imperativna vrijednost za sve ljude, za sve vlade, za sve klase. Ovo je jedini mogući put. I kako se oduprijeti tome? Pa to izgleda kao nešto jako moderno, aktuelno, dobro i korisno. U jednoj novinskoj ekumenskoj poruci na jednom sastanku Hindusa, muslimana, katolika, protestanata, dakle,
Papa je ovo rekao. Sve religije moraju zajedno raditi protiv političkih, ideoloških, ekonomskih tenzija koje prijete opstanku čovečanstva. Božja volja je da svi radimo zajedno. Pa ko se molio za zajedništvo? 17. glava Ivanovog evanđelja. Isus kaže: Oče, molim te da svi jedno budu, kao ti i ja, što smo jedno. I onda opet Gorbačov nešto kaže, bilo je to u listopadu 87. godine, kad je ovo kazao na zasjedanju: mi vidimo pupoljak svjetskog pokreta u kome mirna koegzistencija, kooperacija i osnovana je na dobroj volji, i to će biti univerzalna norma koju moramo pratiti. Omega pismo, koje već kola i dan danas svijetom, koja to podjaruje ili pospješuje, dozvoljava da se do krajnjih granica proširi među ljudsku rasu. Ali apostol Pavle je rekao, ako se sjećate, a za čase i vremena, braćo, nije nam potrebno pisati, jer sami znate jamačno da će dan Gospodnji doći kao lupež noću. Jer kad reku mir je i nemamo se čega bojati, onda iznenada napašće na njih pogibao kao bol na trudnu ženu i neće uteći. Recite mi, ovaj rat koji bjesni u Evropi, nije li to bol trudne žene Evropskoj uniji i čitavome svijetu? Jer rekli su: stvorit ćemo uslove mira, a ono rat. I mnoštvo glasova iznosi potrebu za jednom svjetskom vladom, za jednom svjetskom ekonomijom, iako biblijska proročanstva govore da takvi planovi nikad neće u potpunosti uspjeti. Nije teško vidjeti ulogu koju ove prividne, velike i plemenite ideje u svijetu igraju u postavljanju pozadine za treći sadržaj agende, a to je jedna svjetska religija. I sad idu ka tom cilju. Sve su vjere dobre. Ekumenski program Ivana Pavla II, kojim je prošao i obuhvatio čitav svijet i dobio potpise svih vjerskih zajednica, osim Adventista i Jehovinih svjedoka, nudi svijetu upravo ovo. U januaru 1988. godine časopis Ekonomist izdao je posebni članak sa velikom slikom koji najavljuje dolazak jedne svjetske ekonomije i vlade. I opet Gorbačov kaže: tako ćemo sakupiti vođe, vodeće ljude, figure u svjetskoj politici, vladi, nauci, ekonomiji, religiji. Oni će voditi tu politiku te nove vlade. Ima li negdje Boga? Je li nekad neko spomenuo Duha Svetoga? A Isusa je zamijenila Marija. I sad globalni forum duhovnih parlamenata i vođa za ljudska prava i opstanak u Oxfordu 1988. godine u jednom službenom pismu kazali su: čini se da sve više i više ljudi misli da se duhovne i parlamentarne vođe trebaju ujediniti bar u razgovorima. Jasno, ovaj novi osjećaj se javlja iz prijetnji koje ugrožavaju ljudski opstanak. Mi ulazimo u eru globalnog građanstva u kojoj ćemo svuda zauzeti se za ljudski život. Ova nova svjesnost ruši sve rasne, religiozne barijere, ideologije, nacionalnosti,
Ova nova svjesnost se mora oslanjati na dostignuća ljudskog duha i na univerzalnim principima ostvarenim u svjetskim religijama, na velikim svjetskim svjetovnim filozofijama i na zadivljujućim dostignućima nauke i tehnike. Nigdje nema vjere u Boga, Isusa. Mi podržavamo viziju nove zajednice gdje dugačka i tragična povijest ljudskog nasilja popušta pred erom međusobno osiguranog blagostanja i mira. Mi tražimo da riješimo konflikt i da uvažavamo jedni druge. Mi težimo da se pokrenemo od takmičenja ka suradnji, od kaosa ka harmoniji. Ova je vizija u kojoj konferenciji u Oxfordu je posvećena. A gdje smo došli? Do trećeg svjetskog nuklearnog rata. Vođe globalnog foruma entuzijastično izjavljuju da njihov cilj nije bio samo još jedna konferencija. Oni vide sebe kako odlučno promoviraju procese u kome se može ostvariti njihov san o svjetskoj suradnji. Američki kongresmen, čuveni James Skinner, kaže: mi moramo spojiti etničko i praktično, političara i svećenika, sveto i svjetovno. Ako Masimura u Japanu, izvršni koordinator na sastanku globalnog foruma, primjećuje u Japanu, dakle u Tokiju, da je konferencija samo jedan dio jedne širom svijeta globalne perspektive koja već rapidno napreduje, zbog čega on odaje priznanje rimskom papstvu i papi Ivanu Pavlu II. Koji je bio tamo prisutan. Još prije 5 godina naša Oxfordska konferencija ne bi uspjela, ali sada iznenada inicijativa različitih vjera prikupila je snagu. Eto zašto je ekumenizam nastao. Zajedničke vjere. Sastavila je ova nova vjerovanja u našoj inicijativi sa našom konferencijom. Nadamo se da ćemo otići malo dalje i spojiti sve vjere sa svim političkim stavovima. I da skratim, čuveni Franklin Richardson, govornik za Savez svjetskih crkava, kaže: ja mislim da je budućnost svijeta to što mi postajemo više kao naselje, da je ovo globalno naselje. Mi smo jedan svijet, jedna zajednica. Crkva treba da pomogne da svijet to razumije. I da li je crkva pomogla? Jest. Pa vrhovni poglavar crkve svijeta koji treba da sjedne, da predvodi sve ove pokrete zajedno, je to i proklamirao. 2030. godine bit će sve gotovo. I onda još jednu stvar samo malu da vam kažem. Dakle, dolazimo do konačnog cilja ove konferencije. Stav je da se sve uradi što je moguće brže i da mlađe generacije pokrenu čitav svijet, da svijet djeluje onako kao što ova globalna konferencija novodobista je sve isplanirala. Ali baš ovo postepeno prihvaćanje svih sinkretističkih vrijednosti, da ne postoji neko vjerovanje ili neka vrijednost koja je vrednije od drugog vjerovanja, ruši stare društvene i moralne vrijednosti i priprema put za jedan cio novi judejno svjetski poredak. Zašto judejno? Pa zato što oni, judaisti, nisu prihvatili Krista. Razapeli su ga. I oni su vodeće figure u ovom novom svjetskom programu.
Dobro je sjetiti se da je razmišljanje novog doba nešto više od okultnog razmišljanja i učenja drevne istočnjačke mudrosti upakovano u jezik zapadnjačkog ateističkog humanizma. I sad, što zaključiti nas za sam kraj? Čak i površan pogled glavne teme i ideje ovih mislilaca proteklih 40 godina, među kojima se Gorbačov pokazao kao nositelj svega toga, jer je i Sovjetski savez krenuo tim putem, on je oslobodio sve kolonije, on je stvarao jedan novi poredak i zato je Putin dobio priliku da napravi to što je napravio, da vrati natrag sve tamo gdje je i počelo i da nastane ovaj rat i ova nevolja i ovaj problem trećeg svjetskog, dakle, rata atomima. I zato, pošto dobro i potrebno je da mi, adventisti, znamo sve ovo, da se u pravom trenutku stavimo na stranu istine. A to smo poručavali 3 mjeseca u Efežanima poslanici. I da se borimo protiv rata, duhovnog rata, koji vlada, hara ovim našim svijetom. Jer rečenica koju su oni rekli, društvo će shvatiti da je jedino rješenje ovih problema oformljavanje svjetske vlade, najveća propast ljudi današnjeg vremena. Jer je to nemoguće. Nije mi ovo niko prevodio, ovo sam zaključio. U vrijeme komunizma, dok je Tito vladao, vi dobro znate kako smo živjeli i kakav je život u to vrijeme bio. Da je Tito razumio zašto komunistička partija Francuske, Engleske, Njemačke, Italije postoji, a zašto je mogla postojati? Pa zato što su dozvolili da se vjeruje u koga? U vlade? Ne, nego u Boga. I dok su ljudi vjerovali u Boga, bilo je rješenje njihovog vremena, onog prošlog, ljepše i bolje, i lakše i sigurnije. A kontrola nuklearnog naoružanja je nešto logično, ali mogu li oni to sprovesti u miru? Nemaju sile. Jer Sotona ih huška i tjera da žive ovaj program koji su zamislili. Ovo je samo jedan primjer mnogih glasova koji pobuđuju hitnost potrebe za čovječje rješenje opstanka. Mi smo pogođeni svim onim što Sotona sije po ovome svijetu i u svijetu religija i u svijetu nauke i u svijetu politike i u svijetu vlada i u svim drugim naučnim disciplinama svijeta u kome živimo. Sve to zvuči tako logično. Ono dira dugu čežnju u srcu svake osobe za svijetom suradnjom mira, sreće, radosti i blagostanja i najboljeg standarda. To je Bog obećao još Izraelcima. Ako hoćete slušati, dobra zemaljska uživat će. Kako slušamo ovo mnoštvo glasova, postoje sve teže i teže da ih prepoznamo kao Sotoninu vrhunsku prijevaru. Ali mnogi su već shvatili. I da znate, Izaija prorok nije u 60. glavi slučajno rekao da će se ljudi probuditi i da će dolaziti čitavi narodi. Ka kome? Ka nama koji proučavamo svetu Božju riječ i nudimo ljudima istinu Isusovu. Da im objasnimo šta se to zbiva, šta će uskoro doći i kako se od toga mogu spasiti. Biblija nam kaže da će svi oni koji nisu sebe predali Bogu biti zapečaćeni.
ili žigosanim, sotoninim pečatom i žigom zvijeri. A Boži pečat je subota koja će sada doći na red. I zato, ako je moguće, Sotona će pokušati, 24. glava Mateja, čitajte kod kuće danas, da prevari i nas, adventiste. Neću zaboraviti sestru koju sam krstio. To je prvi krštenik koji mi je brat Marin, pokojni pastor crkve Zagreb 2, dao da radim s tom ženom, katolkinjom velikom. I ja spremao za krštenje, mislio sam sretan, jao divno, jednog krštenika imam. Par godina poslije ona dolazi meni u crkvu Rakovčeva i kaže, brat Ivane, šta sam ja tebi govorila? I katolička crkva će čitati Bibliju sa svojih propovjedaonica. I oni će živjeti po svetoj Božjoj riječi. I ona se vratila u katolicizam. Jedno pitanje. Kome ćeš vjerovati? Bog želi da ga vjerujemo i slijedimo njegov plan pun ljubavi za naše vječno izbavljenje. Ali uvijek poštujući mir Boži da vlada među svima vama, bez obzira na okolnosti. Jer taj mir daje samo Isus, nitko drugi. Američkog predsjednika Abrahama Lincolna, bio jako drag čovjek. Probajte naći u Wikipediji o njemu ili na internetu. Puno lijepih rečenica je rekao. Jednog dana novinar ga je zamolio za par minuta, predsjedniče, možete li mi nešto reći? I on je rekao na ovo pitanje, jeste li gospodine Lincoln sigurni da je Bog na našoj strani? Mislio je na strani Amerikanaca. A on se nasmijao glasno i rekao, ja se ne brinem za to, prijatelju moj. Već se stalno trudim da ja ostanem na Kristovoj, Božoj strani. To je i moja želja od sveg srca. Da i ja i vi, svako od vas osobno, ostanemo na Gospodnjoj strani. Sada ćemo otpeti pjesmu broj 355, sa čežnjom gledam gore. Znači pjesma 355. I nakon toga će se onda pastor Ivica pomoliti se.
Hvala ti, naš mili nebeski Oče, što smo ovu pjesmu učili i naučili i učit ćemo još i uživati u divnim ovim riječima, da kod tebe imamo utjehu, nadu, mir, sreću, radost i pravi blagoslov. Čuvaj nas, Gospode Isuse, u tvojoj vjeri. I nauči nas kako ćemo je ponuditi drugima, kao što se molila ova mlada djevojka proučavajući dopisnu biblijsku školu, da i drugima može objasniti tvoj put, tvoju istinu, tvoj život vječni. Ostani s nama i blagoslovi nas i u ovom popodnevu, da zovemo jedni druge, da hrabrimo jedni druge, da posjećujemo kad možemo jedni druge i da hvalimo i slavimo tvoje sveto ime i popodne da budemo opet ovdje. Blagoslovi mlade koji se spremaju za program koji je za danas određen i čuvaj nas jednako u miru. Amen. I za kraj pesam blagoslova brojstva. Yeah.